Kako da urodi plodom ovo što ćemo mi raditi? Kako? Dati ću vam nekoliko savjeta, nekoliko kratkih uputa. Prva stvar, o čemu ću ja zapravo govoriti? O čemu, što mislite? Govorit ću o stvarima koje moje oko još vidjelo nije, moje uho još čulo nije, moje srce još do kraja osjetilo nije. Tko je Boga vidio na životu ostao, da s pravom može govoriti iz svog iskustva? Vidio sam Boga. Nitko ga vidio nije i na životu ostao. Ali mi osjećamo prisutnost. Mi osjećamo misterij stvarnosti. Misterij života i postojanja. Mi svi imamo iskustvo Boga. Kako da vam govorim? Najveći učitelj u našoj crkvi, najveći mistici svih religija svijeta govore da se o tim stvarima ne da govoriti, nego na unutarnjim drugim razinama osjećati, živjeti. Jedno je znati nešto o Bogu ili religiji. Vi možete znati cijelu Bibliju na pamet, a da i dalje psujete Boga. Jedno je znati nešto, a drugo je iskusiti ili srcem spoznavati i osjećati. Ovo je znanje, a ovo je spoznaja. Ovo nas mijenja. Dok ti osobno ne osjetiš, ne uđeš, ne zakoračiš, ne osnažiš se ili ohrabriš da osjetiš to nešto. Tu milost, tu dubinu stvarnosti, života i postojanja. Ti hodaš ovom zemljom napola živ. Jer ovo što vidim, njušim, opipavam, osjećam i kušam, nije ništa, nije ni 10% istinske stvarnosti i misterija života i postojanja koja nas okružuje. Pa ni 30% naš mozak nije u funkciji. Što bi bilo da je 100% uključen? Čovjek je ogroman misterij sebi samome. Tko si ti? Jer potreba za duhovni, možemo to tako reći, je najosnovnija potreba svakog čovjeka, koje god vjere, nacije, ideologije ili usmjerenja životnog bio. Potreba za istinom. Mi smo na putu traženja. Jednom pozvani na život, vječno živimo. Neko u vječnu radost, a neko u vječnu propast. Ali vječno postojimo. Vječno! Što je vječnost? To nije pojam vremena. To je konvencija ljudskog uma. Mi smo izmislili pojam vremena. Vrijeme kao tako ne postoji. Jer prošlost vratiti ne mogu. Budućnost još nije tu. Ono što stvarno imam je ovo sad. A Bog se uvijek događa sad. A sada imam apsolutno sve što mi je potrebno da živim radosno, opušteno, sretno, da budem živ, da primjećujem ovu prirodu, bolje, Boga, ljude oko sebe, svoje osjećaje, da živim. Sada mi Bog daje dovoljno svega da mogu živjeti, jer se život sada događa. Riješite sa svojim prošlošću, riješite. Na greškama učimo, ne ponovilo se mi. Da bi budućnost bila spremna, prava, iskrena, mi ćemo sada učiniti sve da kad ta budućnost dođe, bude sve u redu. Ali onda će je pustiti na miru, jer ne mogu živjeti nešto što još nije tu. Mogu živjeti i proživljavati samo ovaj trenutak sada. Dakle, Bog se uvijek sada događa. On je uvijek živ. U tebi je crkva sveta. Volim ljudima reći, mada se sve crkve i bazilikovog svijeta sruše, sve katedrale i sva sveta pisma i Biblije spale, svi križevi, kipove, majke Božje, ne znam, svetaca unište. Da se sve katoličko uništi, crkva je neuništiva, jer je ona u tvom srcu. Crkva si ti. Čemu gradit velika zdanja? Čemu gradit objekte i zgrade ako vas ne bude ovdje? Vi ste budućnost ove zemlje i ovog naroda. Vi ste crkva putujuća, ali u ovom vremenu povijesti
ne bježite od odgovornosti koju vam Bog daje u vaš život. Kako ćete proživjeti ove duhovne, ovu duhovnu obnovu, ove tri duhovna dana? Prvo spoznaj tko si ti. Počni od toga, da li si htio roditi se? Da li te je netko pitao da li želiš živjeti? Pitaj svoju mamu i tatu, ako su živi, pitaj ih. Mama, tata, da li ste vi mene htjeli? Šta će ti odgovoriti? Pa uvrijedit će se. Reći će ti, pa sine moj, pa kćeri, pa kako me to možeš pitati? Pa naravno da smo te htjeli. A ti njim reci, majko moja, lažete. Niste me htjeli jer me niste poznavali. Čovjek može htjeti samo ono što poznaje. Vi ste se raspoložili u ljubavi, raspoložili za rađalaštvo, htjeli ste dijete. Na moje mjesto mogli doći sasvim neki drugi brat ili sestra, neki drugi čovjek. Mene ovako, s ovakvom bojom glasa, stasom, genetskim kodom, ovakvom osobnošću, s ovakvim osjećajima i darovima Božim, niste mogli htjeti jer me niste poznavali. Dakle, čovjek može htjeti samo ono što poznaje, pa od dvije stvari bira jednu. Ali netko drugi te je htio. Netko drugi je birao čas, vrijeme, roditelje, zemlju, trenutak kad ćeš se ti roditi. Ali ovo je stvarnost. Život nije šala. Život je ogromni izazov. I bit će vam onako u životu kako ga učinite. Kakvim ga učinite. Tko si ti? Što sam to ja? Jesam li ja to što sam Hrvat? Pa ja nisam birao zemlju koju ću se roditi. Ne, ja nisam Hrvat. Ja je nešto drugo. Ja nadilazi nacionalnost. Što sam ja? Jesam li ja svoje ime i prezime? Ja sam Zlatko Sudac. Prezime nasljeđujemo od roditelja. Ime su nam dali roditelji ili stričevi, bake, djedovi. Ja sutra mogu promijeniti ime i prezime. Mogu promijeniti nacionalnost. Odreći se svega i postati američki, francuski državljanin. Jesam li promjenom putovnice promijenio svoje ja? Kad kažem ja, ne, ja nisam ni nacija, ja nisam ni ime, ni prezime, ni, jesam li ja ovo tijelo? Da ti odrežem ruke, ti bi dalje bio ti. Da ti odrežem noge, ti bi dalje bio ti. Da ti predstavim srce umjetno ili srce od Janka, bubrege od Marka, srčenu kičmu, srčenu od ne znam, rožnicu oči od ne znam koga, da te na bocam, na aparatima držim u bolnici, ti si dalje ti. Umjetne bubrege ti mogu da, ti si dalje ti. Ti nisi ova ruka. Znanstvenici nam kažu da se stotine milijarde stanica godišnje promijeni u našem tijelu, tako da za 7 godina nema ni jedne stanice koja je tu bila prije 7 godina. Ovo tijelo se mijenja. Ovo je ljuštura koju koristim zbog nečeg drugog. Nismo došli na ovu zemlju samo graditi kuće, rađati djecu, sklapati obitelji, ne. Nego nam je sve to darovano, počevši od ovog tijela, osjećaja, srca, razuma, sposobnosti, darova, duha, zbog nečeg drugog. Da spoznajemo istinu života. Dok smo živi, a život ne prestaje u svu vječnost, mi ćemo spoznavati. A Boga nikad do kraja spoznati. Jer onda bismo vidjeli Bogovi, ako ga možemo spoznati. To je misterij života na koji smo svi pozvani. Ja vam govorim ne o religiji. Religija danas ima i previše, zato problemi u svijetu. Religija ima previše. Ja vam govorim o duhovnosti. Ja vam govorim govor srca, života, ono što negdje instinktivno, duhovno u sebi stvarno osjećate. Tko si onda ti, ako nisi ni to tijelo, ni ta nacija, ni to ime, jer sve to prolazi. Tko si ti?